Kada shvatite da su sve te dijete koje ste isprobali imale suprotan efekt od željenog, da su dugoročno dovele do povećanja kilograma i utjecale na narušen odnos prema hrani i tijelu, znajte da niste vi krivi za to. Industrija dijeta daje obećanja koja ne može ispuniti, a vama će reći da trebate biti disciplinirani i bolje se pridržavati dijete. To nema veze s disciplinom, jer vaše tijelo ne zna živi li u špilji ili kući, stanu, ne zna da imate trgovinu preko puta kuće u kojoj možete kupiti hranu i ne razlikuje dijetu od nestašice hrane. Tijelo dijetu prepoznaje kao nestašicu hrane u kojoj postoji opasnost od toga da umre od gladi. Zato aktivira mehanizme preživljavanja u kojima se usporava metabolizam i povećava se apetit. To je razlog zašto je teško biti na dijeti i u većini slučajeva nemoguće održati tjelesnu masu nakon dijete. Ponavljam, niste vi krivi za to, vaše tijelo samo pokušava preživjeti.